Tako zastava koju je danas primio i podignuo prvi čovjek grada potvrđuje da je na pulskoj plaži Valkane more čisto. Ne samo za kupanje i aktivnosti na moru, već i život podmorskog svijeta. Grad Pula kontinuirano provodi akcije zaštite priroda, čišćenje podmorja i ovo bih rekao jedan šlag, jedno dodatno priznanje od svjetske organizacije koja skrbi o zdravome okolišu. Bijela zastava je i svjetski ekološki brend. Bitno je naglasiti da je projekt pokrenut od strane Svjetske udruge za zaštitu rijeka, mora i jezera u suradnji sa Fundacijom Princa Alberta II. Od Monaka. Zaista projekt podupiru brojne zvijezde, kako svjetske tako i naše nacionalne. Bijela zastava znak je širenja ekološke osviještenosti i društvene odgovornosti. Kao obilježje čistoće vode postavlja se na obalama rijeka, jezera, ali i u medijima koji to promiču. Postoji digitalna bijela zastava koja zapravo bi se trebala vijoriti u digitalnom smislu na portalima, na internet stranicama, bilo udruga, bilo organizacija, svako ko zaista hoće i želi prepoznati bitnost i važnost ekološke osviještenosti. U Puli su to već davno prepoznali ronioci, a ovdje su na Valkanama samo u zadnjih godinu dana članovi ronilačkog centra Orka iz podmorja izvukli preko 100 kilograma otpada.